prema neslužbenim informacijama doznali smo da bi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uz prethodni posjet u Donjoj Gradini da bi posjetio područje Jasenovca, spomen područje Jasenovca, Pakrac i ne znamo koja još mjesta. Ali to smo saznali neslužbenim kanalima, što je zapravo neobičajeno u komunikaciji i taj izostanak službene komunikacije i uobičajene diplomatske procedure koja najavljuje dolazak visokog dužnosnika, smatramo da je neprihvatljiv. I mi smo uručili notu u petak poslijepodne kada smo doznali da još uvijek srbijanska strana ne namjerava obavijestiti službeno vlasti Republike Hrvatske o svom dolasku. Mi smo uručili notu srbijanskog veleposlanstvu ovdje i da bi bilo evo doista precizno, a ne da bi bile razne interpretacije sadržaja note, dozvolite da vam pročitam zapravo najvažniji odlomak iz te note koju smo mi poslali srbijanskog veleposlanstvu. Znači, između ostalog, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske podsjeća da prigodom planiranja svakoga posjeta stranih dužnosnika vrijeme, priroda i program posjeta trebaju biti predmet službene komunikacije i dogovora obiju strana. Činjenica da hrvatska strana nije službenim putem informirana o namjeri mogućeg posjeta Republici Hrvatskoj jest za nas neprihvatljiva i naravno da je mi doživljavamo nedobronamjerno, imajući u vidu činjenicu da takav dolazak smo shvatili da nije iskren, da nije odavanje pijeteta žrtvama, nego da je više rezultat ili motiviran činjenicom zadovoljenja unutar političkih potreba i razloga u Srbiji, a prije formiranje srbijanske vlade. Hrvatska vlada iskreno se zalaže za normalizaciju odnosa između Hrvatske i Srbije, što smo uvijek isticali. Na koncu i to je europska praksa i nitko više kao ova vlada i predsjednik vlade Andrej Plenković nije pokazao uključivost, toleranciju i pružio je ruku u dijalogu, u iskrenom dijalogu, ali naravno Srbija koja još uvijek nije se suočila s prošlošću, evo već prošlo je 30 godina od Domovinskog rata, gdje Hrvatska potražuje 1834 nestale osobe koje nije samo bilateralno pitanje, nego je i humanitarno pitanje. I Hrvatska isto tako očekuje implementaciju odredbi o zaštiti nacionalnih manjina, što je Hrvatska već učinila. Znači, očekujemo da to isto i srbijanska strana učini. A kada govorimo ovdje o uključivosti i vladavini prava, ljudska prava, onda tko više nego Hrvatska može biti doista uzor, paradigma u europskom kontekstu kada je u pitanju uključenost nacionalnih manjina i zaštita njihovih prava. I s obzirom na činjenicu da je evo i srpska manjina itekako uključena, tri sigurna mjesta u hrvatskom parlamentu, a imamo i odličnu suradnju unutar u vladi, jer je isto SDSS je član, koalicijski partner, imamo isto predstavnicu srpske manjine koja je i potpredsjednica vlade, tako da je i to jedan evidentni doprinos hrvatske vlade i naših nastojanja da se odnosi između Hrvatske i Srbije normaliziraju. Gospodine, ovo nije odlazak na more. Ne zanima me procedura. Rekli da je nesposobno predsjednik, išlo. Predsjednik države je štićena osoba. Ne, zato i pitam da nam objasnite. Dakle, i to je isto tako zahtjeva angažman
angažman hrvatskih vlasti. Dakle, mi kada god idemo, prelazimo granice, najavljujemo to uobičajenim diplomatskim putem, a to znači slanjem note. Ovdje je to izostavljeno, ovdje se nije dogodilo. Pa ne mogu se granice samo prelaziti samo tako. Pogotovo ako se radi o štićenim osobama, ako se radi o visokim dužnosnicima. Ako govorimo o normalizaciji dobrih odnosa, ako govorimo o iskrenom dijalogu, onda su se trebali dogoditi upravo takvi razgovori kako bi se takav jedan posjet koji zahtjeva i posebne uvjete mogao dogoditi. Ovdje je to izostalo. Pa smatramo to provokacijom upravo iz činjenice da su ovdje žrtve zapravo sredstvo, a ne cilj. Cilj je predstaviti srbijanskoj javnosti napore predsjednika Vučića, dobiti dodatne političke bodove upravo u trenutku, u kontekstu formiranje buduće srbijanske vlade. Mi naravno pozdravljamo isto izbor hrvatskog predstavnika, predsjednika Žigmanova, Demokratskog saveza vojvođanskih Hrvata, koji će biti član Narodne skupštine, ali kako čujemo da su bili razgovori s njim da ga se uključi isto tako kao člana vlade. To je jedan doprinos, ali to treba biti zapravo i praksa. To je samo rezultat, odnosno znak više, da to treba biti uključeno, implementirati se ta odredba isto tako u sporazum koji je potpisan 2004. godine.